Nisam vam predstavio, ostavit ćemo kasnije kontakte za sva pitanja. Pitajte kasnije, nemojte sada da ne bude sram ako ne znam odgovoriti. Tema ovog danas izlaganja su dizalice topline, a ono što je profesor i rekao, danas u medijima možete naći puno različitih priča oko dizalice topline. Jedni su oni koji smatraju da je to genijalna i fantastična stvar, a drugi su oni koji kažu da je to prevara, da je to preplaćeno i da to nema smisla. Prava istina je negdje između, odnosno prava istina je da su to odlični sustavi, vrlo efikasni, vrlo učinkoviti, ako se dobro dizajniraju i ako se odaberu adekvatno potrebom. Znači, osnovni princip ili osnovni koncept dizalice topline ove koje mi koristimo je da uz utrošak ili ulog električne energije on uzima toplinu iz okoliša, podiže ju na viši temperaturni nivo i predaje u našem slučaju sustavima grijanja ili sustavima za zagrijavanje sanitarne vode. Što znači da ovaj šematski prikaz ove naše dizalice uz 1 kW električne energije uzme dodatnih 3 kW iz okoliša i isporuči sustavu centralnog grijanja 4 kW. I ono što ćemo se vraćati danas ovoga više puta je taj koeficijent učina, ili to je nešto čime se mjere dizalice. U ovom slučaju bi on bio 4, što znači da bi uz 1 kW utroška električne energije dobili 4 kW toplinske energije. Ali to je podatak koji je idealan ili koji se dogodi samo u nekom trenutku rada te dizalice, pa je Europskom uredbom 830/2013. godine napravljena jedna dobra stvar, definiran je prosječni sezonski koeficijent učina. Da ne bi mi mislili da će on uvijek raditi ovako, ta dizalica će raditi nekad u nekim uvjetima. Tako i prosječni koeficijent će nažalost biti veći ili manji, ovisno kako mi tu dizalicu odaberemo i kako ju dizaliziramo.